srebrenički zov. Nermine! Još odjekuje očev zov od ruke dželata da zajedno mriju. Oblaci drhte natovareni dušama dolje korov, raste krvnicima iz očiju. Majko! Doziva majku Fatu, svima je ona mati, dok u dvorišti joj raste građavina da bogohuli. Majko! Ja ću te umjesto tvoje djece dozivati. Krvnici tvoj vapaj ne čuju jer nikad ništa nisu čuli. Pravdo! Zlo se nakotilo mnogo, a ti se negdje zaturila. Umjesto majčinim mlijekom, ono je mržnjom zadojeno. Pravdo! Čekaš li da umre i posljednje jato plavog leptira nad grobnicama gdje dijete je ubijeno? Evropo! Na tvome obrazu grijeh se opet rodi. Ti, gospođo stara, u čijim jedrima ne stanuje stid. Majko, danas ne umijem pjevat o slobodi. Opet su lajali krvnici, u Srebrenici još traje genocid.